gdje smo ovi smo govorili. Ministre, samo možete. Pa sam tebe, majko, nemojte na vas. Nemo sam gdje tražite. Ruče taj proti. Sve najbolje. Božu pomoć. Želimo mu ipak sreću, bar ja, ali ime svi nas, evo, nadam se da će nas branitelja voditi kako spada. Živio. Vi znate sami, branitelj ste, dakle, da rad sa braniteljima nije baš kao rad u ministarstvu, recimo, turizma ili negdje, ali dobro, to ćete vidjeti. Kako je, nadam se da nećete prolaziti kroz probleme koje sam ja prolazio, nažalost, morao sam. Kada sam došao u ministarstvo, nisam našao kosture u ormaru, što znači da su i prethodni ministri radili pošteno, transparentno. Jako sam na to ponosan i volio bi da i vi to nastavite. Da ću danas na svoju odgovornost prekinuti policijsku zaštitu, jer smo dovedeni, Hrvatska je dovedena u mnogo apsurdnih situacija, pa tako i ovdje. Sada ovi prekrasni dečki koji su 15 mjeseci uz mene svakodnevno, ne mogu me više čuvati od onih od kojih su me čuvali, a kojim su im sada postali zapovjednici. Vjerujte da je to malo apsurdna situacija. I za kraj želim reći tri puta zbogom branitelji. Najprije, prvo zbogom branitelji, zbogom ona velika većina hrvatskih branitelja koja radi, koja od kojih većina ne dobiva plaću za svoj rad i koji još uvijek sanjaju Hrvatsku za koju su se borili i za koju su naši prijatelji ginuli u 90. godina. Drugo zbogom branitelji, želim reći braniteljima, dijelu prosvjednika koji 15 mjeseci ispred ministarstva prosvjeduju. Siguran sam da ne znaju ni zašto, ali nije važno. I njima, upućujem zbogom branitelji. Izmanipulirani ste već više puta, uvijek od istih ljudi. I nažalost, to nije ni, nažalost, to nije posljednji put, bit ćete još izmanipulirani. I ono treće, zbogom branitelji upućujem, naglašavam, onom dijelu branitelja, dolje prosvjednika, koji nisu odoljeli da me 15 mjeseci vređaju, pokušavaju poniziti i što je najgore, upućivati mi prijetnje, prijetnje meni i mojoj obitelji, što im nikada neću zaboraviti. I za njih, zbogom branitelji, ima i onaj nastavak za koji morate uključiti YouTube i klip Savo iz Kikinde, tamo je nastavak tog pozdrava. Hvala vam. Evo, ja samo mogu zahvaliti bivšem ministru gospodinu Matiću, njegovom timu na radu. Ako oni kada su dobro radili, postoje o tome tragovi, postoje izvješća. Na tome, na to vam ne mogu se više osvrnuti, ništa reći. Vidjet ćemo šta i kako. A pokazat će vrijeme koje stoji pred nama, šta ćemo mi napraviti, kako ćemo mi napraviti. Ja vam ovdje samo mogu reći da ja želim, hoću biti ministar svih hrvatskih branitelja. Pa gledajte, Ministarstvo hrvatskih branitelja se treba baviti pitanjima hrvatskih branitelja, problemima hrvatskih branitelja, zdravstvenim, socijalnim, znači problemima koje tište i muče hrvatskih branitelja. Ako je objavljen registar hrvatskih branitelja, kako možemo reći, kako možemo tvrditi, recimo, da se zbog tog registra koji je objavljen hrvatskih branitelja, nije niko od hrvatskih branitelja ubio, kako da nije niko izvršio suicid? Znači, ne možemo to reći sa odgovornošću. I ne vidim razloga, zaista, zašto se ne bi objavili svi drugi registri, potom podrazumijem, znači, registre i u privatizaciji, registre i agresora na Republiku Hrvatsku, sve druge moguće registre. A te registre, će izraditi pravosudne vlasti, znači zakonodavne vlasti u Republici Hrvatskoj, institucije koje se time trebaju baviti. Mi se time baviti Ministarstvo hrvatskih branitelja. Kao što sam rekao, podržavam ministra u svim njegovim nastojanjima da ostvari sve planove i programe koje se je zacrtao. To je njegov stav i stav ekipe koju on predstavlja i prema tome
U sljedećim izborima birači će pokazati je li to bio dobar potez. Prva mjera koju ću ja zatražiti na vladi, da se zaustavi razdvajanje mirovina. To je jedna od prvih mjera, a sve drugo ćemo to raditi.